Uzimanje profita. Evo kada uzeti profit iz kripto projekta. Mnogi su možda i u minusima, ali ja vjerujem da će doći u velike pluseve. Uskoro dolazi jedno ludo vrijeme, dolazi taj banana efekt, kako ga zovemo, kad bi sve trebalo ići ovako. I ja ću vam sada reći kada uzeti profit. Pozivam vas od srca, ostanite, sudjelujte u raspravi, dajte svoje komentare, zanimaju me i vaša mišljenja. Opalite jedan like, ali prije svega vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, ljudi, na pravom ste mjestu. Ako još niste, postanite subscriber ovog kanala, ali morate znati, sve ovdje isključivo moje vlastito mišljenje, ništa nije savjet, ništa nije preporuka. U ovom svijetu ste sami donosite odluke, neka svaka vaša odluka bude isključivo rezultat vašeg vlastitog istraživanja. Hvala vam najljepša. Ja ću vam sada reći jedno moje mišljenje. Prije toga ću vas naravno sve pozvati 7.9. vidimo se u Zadru na velikom okupljanju kripto zajednice iz svih zemalja. Ljudi dolaze, bit će zanimljivo. Imamo koncert iznenađenja, veliki noćni klub. Prošli put je bilo 300 ljudi, bio je spektakl, ovaj puta će biti isto spektakl, već smo dogovorili neka iznenađenja, bit će jako zanimljivo. Ulaznice si nabavite u linku, preko linka u opisu ovog videa i vidimo se u Zadru, part 1 je ostalo, biti će spektakl i svi ste dobro došli. A sada se bacamo na uzimanje profita. Evo, baš sam sad gledao jedan video i stručnjaci, traderi savjetuju jedno. Pa odem na drugi video pa vidim opet stručnjaci savjetuju istu stvar. Pa odem na treći, vidim stručnjaci savjetuju istu stvar. Odem na X naloge, veliki, poznati, jaki ljudi iz kripto svijeta. Svi savjetuju istu stvar. Kada uzimati profite? Mnoge to zanima. I svi oni kažu, profiti će se uzimati sljedeće godine, jer su to tako rekli chartovi, 2025. godine. 8., 9., 10. mjesec je idealno vrijeme za uzimanje profita, jer to će biti, kažu, vrhunac svih vrhunaca. Bitcoin će biti na 110, 120, 130 tisuća, altovi će divljati i to je trenutak da vi svi trebate prodati svoje kriptovalute. I ja to sve gledam i razmišljam na jedan drugačiji način. Vraćamo se recimo samo na prošli ciklus, kada su svi mediji, svi ovi najveći svjetski youtuberi, najveći svjetski TikTok nalozi, najutjecajniji ljudi na Redditu, najutjecajniji ljudi na Facebooku, na Twitteru, na Discordu, na Telegramu, na mediji, govornici na konferencijama, svi svjetski, ajmo ih nazvati jednom riječju opinion makeri su se složili u tom trenutku, 12. mjesecu, Bitcoin ide na 100.000 dolara. Onog trena. Ovo je jako važno. Ostanite do kraja ovog videa i molim vas od srca stavljajte svoja mišljenja dolje u komentare. Važna su i vaša mišljenja da vidimo kako zajednica razmišlja. I kad su stvorili taj narativ da Bitcoin ide na 100.000 dolara u tom 12. mjesecu, pogađate, nikom živom nije padalo na pamet da prodaje taj Bitcoin, da prodaju te kriptovalute u trenucima nekih velikih vrhunaca koji su bili science fiction za mnoge projekte puta 50, puta 100, neki su bili na puta 200, puta 300, zvuči gotovo nevjerojatno, ali bili su i nikome nije padalo na pamet da proda Bitcoin. Ljudi koji su kupovali Bitcoin nakon što je proglašena pandemija, kad je cijena Bitcoinu pala na svega 3-4 tisuće dolara. Ti ljudi su bili u jednom trenutku, recimo to je puta 15, na 61-62 tisuće, ti ljudi su na puta 15. I u tom trenutku investitori u Bitcoin koji su na puta 15, kad gledaju vijesti, kad ih se pumpa na najjače sa informacijama, Bitcoin ide na 100.000, Bitcoin ide na 100.000 za 60 dana, za mjesec dana, do siječnja, do proljeća, oni ne razmišljaju da prodaju, da pače rade pogreške života, umjesto da prodaju, uzmu tih puta 15, oni idu dizat kredit, prodaju kuću, prodaju ženu, majku, bubreg, auto, da kupe još tog Bitcoina. I što se dogodilo? Eksplozija. Eksplozija novih investitora, eksplozija ljudi koji prvi put ulaze unutra, milijuni ljudi trpaju misleći da je to taj trenutak da ide u nebo i svi oni u tom trenutku služe isključivo kao likvidnost velikim, jakim igračima, fondovima, bankama, državama, milijarderima, svima onima kojima je bilo potrebno novi ljudi, svježi kapital da uđu unutra, da bi njima poslužili kao likvidnost, da oni mogu izaći. I sada vraćamo se na ova sva videa koja gledam jutros. Vraćamo se na sve ovo. I gledam savjete svih tih ljudi, mada ništa ne bi trebalo biti savjet, ali oni su se toliko opustili sami sebi da daju savjete. Ja jedini savjet koji vam mogu dati je da pogledate kriptoteme.io, naš portal, da vidite šta ima od vijesti. Ja vam samo to mogu savjetati.
Samo to savjetovati. I da like opalite ako još niste. Hvala vam lijepo na podršci. Ovako, ja sad sve to gledam i ne vjerujem. Kaže, sljedeće ljeto, 8. 9. 10. mjesec, to je trenutak za prodaju. I ja se mislim, što ako svijet opet popuši istu priču? Mogu ja biti u krivu, ali jednostavno imam pravo na svoje mišljenje. Što ako je jednostavno cilj stvoriti narativ, veliki, jaki, oni najjači, oni kojima trebaju milijarde dolara volumena da bi oni izašli sa svojim stotinama milijuna dolara profita vani, njima trebaju stotine milijuna ljudi novih unutra, njima treba 150-200 milijuna ljudi novih u kriptu u sljedećih godinu dana, njima treba svježi kapital, njima treba likvidnost. Što ako oni stvaraju narativ da je to taj vrhunac, da je to taj trenutak, jer tako kažu chartovi, jer tako kaže analiza, da će vrhunac biti recimo 9. 10. mjesec 2025. I sada imamo random investitora, imamo početnika, imamo čovjeka koji je ušao u kriptovalute nedavno i rekao idem se baciti na edukaciju, idem malo raditi na sebi donekle, idem malo tu pohvatat konce. Pokupao je neke projekte, na primjer, i oni su mu napravili puta 5, puta 10, puta 15. Znači, čovjek je tehnički razvalio. I ulazimo u drugi mjesec, treći mjesec 2025. godine, događaju se cirkusi na tržištu, cijene su recimo podivljale, otišlo je sve gore, on gleda, ne može vjerovati šta mu se dogodilo, gleda svoje profite, gleda, ma vama je napravo puta 3, vama puta 5, vama puta 10. Prošle godine 2023. na ljeto, gleda koje mu je bilo stanje, gleda da je imao svega, ono, nemam pojma, 2-3 tisuće dolara i sad na svom stanju gleda 20. I on gleda, 20-30 gleda, krenuo je sa 2-3 tisuće i on gleda 20-30 tisuća dolara na stanju i čovjek je oduševljen, no ne može vjerovati, on je van sebe. U tom trenutku, a on tamo vidi, oprali su mu mozak, vrhunac će biti u 10. mjesecu, u 9. mjesecu, a on je tek u 4. i on kaže, čovječe, imam 25 tisuća dolara, ajde da ja to još do zime napravim puta 4, idemo na najjače. On u tom trenutku ne razmišlja, ej čovječe, bio si prije 8-9 mjeseci na 3000 dolara, sada imaš 25, tebi ne radi kliker, tebi ne radi u glavi dio mozga koji treba reći, ej legendo, pusti što kažu oni, što ti kažeš? Što ti kažeš, je li za tebe ovo trenutak da izađeš možda? Je li trenutak da uzmeš profite? Je li trenutak da ne budeš pohlepan? Je li trenutak da te ne zanima što kažu ostali? Imaš profit, imaš velike profite, možda je trenutak da izađeš. Jer će ti se dogoditi sutra neki FTX, dogodit će se neki novi, može biti neki novi, dogodit će se neka nova Luna, dogodit će se neki novi Trierro Capital, dogodit će se neki novi Celsius, dogodit će se neki novi cirkus. Da ćete se taj dan probuditi i shvatiti da je vaš portfelj preko noći pao za 40, 50, 60% dolje. Jer ste vi čekali 9., 10., 11. mjesec, jer su vam tako rekli stručnjaci, jer su vam tako rekle tehničke analize. I zato je poanta ovog videa. Vi prodajte onog trena kad vama odgovara, kad ste došli do svojih vlastitih ciljeva koje ste sami sebi postavili, a ne drugi ljudi, ne što kažu njihove tehničke analize, ne što kažu njihovi savjeti, preporuke itd. Budite vođeni u svakoj vašoj odluci isključivo sa sobom. A ako još niste, opalite jedan like, pogledajte još koji video na kanalu, imamo dosta shorts videa novih, pretplatite se ako još niste i večeras se vidimo u videu samo za Jumbo članove. Veliki pozdrav!